Neka mi prikažu svoje patnje. 1. travnja 1974. Težak je put kojim te vodim sine, ali to je put koji sam ti oduvijek pripravila. Kolikim je teškoćama i bolima posut, ali ne kloni duhom? Zašto si tako plašljiv? Čega se bojiš? Daj da te ja vodim ostani uvijek na mom srcu daruj mi sve poteškoće koje susrećeš, sve boli i napuštenosti što ih osjećaš. Ništa toliko ne tješi moje prežalosno i bezgriješno srce, koliko jedna patnja što mi je iz ljubavi prikazuju moji sinovi svećenici. I Isus je htio prikazati po meni i zajedno sa mnom sve svoje trpljenje ocu. I upravo na taj način, to jest prikazujući slobodno svoga sina ocu, postala sam prava suotkupiteljica. Neka mi ti moji sinovi prikažu sve svoje patnje, sva nerazumijevanja, sve poteškoće. To je najveći dar koji mi mogu prikazati, jer na taj način pristaju da ja ostvarim u vremenu, u ovom vašem vremenu, svoju ulogu majke i suotkupiteljice. Spasit ću mnoge duše koje je Isus otkupio, a koje su se sada od njega tako udaljile, jer će moji sinovi sa mnom dati za njih zadovoljštinu. Od njih želim samo molitve i trpljenja. Tako će u istinu utješiti moje srce i odazvati se velikom planu milosrđa što ga ja po njima upravo ostvarujem.